Čudo ptica u Međugorju. Jedan ateist nije vjerao u Boga i svim silama se trudio dokazati da Bog ne postoji i da ne postoje nadnaravne stvari. Tako je čak sumnjao i u stigme svetoga Padre Pija i pokušao je objasniti na znanstven način kako se to sve dogodilo. Jednom je prilikom otišao u Međugorje kako bih prema njemu dokazao da Međugorje ne postoji i da to mjesto nema nikakve istine. No, dogodilo se upravo suprotno. Svjedočio je poslije kako ga je Međugorje oduševilo i kako je vidio brojne stvari, od čudesnih ozdravljenja do jednog fascinantnog događaja koji kaže ga je pratio do te mjere da je na kraju odlučio vjerovati i prešao je u katoličanstvo. Sam je rekao, dok nije krenulo ukazanje, da su se ptice okolo sve čule, a čim bi vidjelice otišle na koljena i ukazanje bi krenulo, sve ptice bi naglo ušutile. I kaže da ga je tako taj muk pratio iz dana u dan, te si nije mogao objasniti kako je moguće da ptice iznenada ušute. Taj događaj bio toliko jak da je na kraju povjerovao Boga i Gospu, te se odlučio obratiti. Slava Bogu! Tako i mi, braćo i sestro, trebamo vjerovati. Pozvani smo na vjeru. Pozvani smo na istinsko djelo i istinski način života, vjere i ljubavi. Pogledajmo ovaj primjer. Čovjek koji ne vjeruje, opet daje Bogu šansu da ga Bog razuvjeri, jer je opet otišao na to mjesto. Nije rekao ne postoji točka, nego ga je nešto vuklo. Imao je nemir. Nešto mu je govorilo, moram si to dokazati. Iz toga ga je taj nemir i povukao, ta želja za Bogom ga je povukla u Međugorje, te na kraju se zbog tog i obratio. Tako i mi. Pozvani smo da Bogu damo šansu. Pozvani smo da Bogu damo priliku da ga upoznamo. On je čak otišao u Međugorje. Znači da je opet se potrudio otići na to mjesto. Kada malo razmotrimo njegovu situaciju, čovjek je potrošio i vrijeme i novac da bi otišao i dokazao da Bog ne postoji. Sigurno da možda makar je s krivom namjerom otišao, da je u srcu osjećao potrebu da ode. Znači da ga je već tu Bog pozvao. Već tu ga Bog zove k sebi, kao što zove sve nas, da dođemo, da vidimo, da kušamo njegovu ljubav i da vjerujemo u njegovu ljubav. Tako i Gospa poziva i uvijek govori da je Isus glavni, a da je ona samo majka koja brižno svoju djecu vodi prema Bogu. Gospa u porukama naglašava da je Bog iznad svih. Te iz toga priznajemo kao poniznu službenicu Božju. Tako i taj ateist, kada je napokon otišao, mogao je reći, ptičice opet ne govore zbog klime, ne govore zbog vremena, ne govore možda dogodilo se pukom slučaja, da baš u to doba ne glasaju. Mogao je nešto opet izmisliti, mogao je opet ostati tvrda srca, ali ne. On je napokon dao pristanak Bogu i rekao je, pa ne mogu se više lagati, ovo mora biti istina, Bog mora postojati. I čim neko tako promijeni svoj način života, svoj mentalitet, on Bogu otvara vrata da Bog širom ulazi u njegov život, širokim putem, velikom stazom. Tako im je. Ako se već nešto čudesno dogodi, ma dajte ljudi, priznajte, to je od Boga. Ne može se atom zraka, čestica pomaknuti u zraku, a da Bog nije dao pristanak i da Bog to prvo nije stvorio i pomakao, pokrenuo. Stoga, braćo i sestro, vjerujemo u Međugorje, vjerujemo u Boga, vjerujemo u Gospu, vjerujemo da sve dobro dolazi od Boga, a sve zlo dolazi od Satone, ali mi smo ti koji zlu dopuštamo
da nas ili ono uništi, ili da mi to pomoću Boga pobjedimo i da još više vjerujemo Boga, da ne krivimo Boga za sve zlo u našem životu, zašto mi se dogodi to i to. Ne, nego da to iskoristimo za duhovno jačanje, da nas Bog još više može ljubiti i da mi još više možemo ljubiti Boga i bližnjega. Stoga, braćo i sestre, pogledajte ovaj divan primjer čudo ptica koji su uvjerili ateista tvrda srca da Bog zaista postoji. Tako i mi. Čuda se nalaze u prirodi, čuda se nalaze svude oko nas. Ne moramo ići u Međugorje da bi povjerovali. Dovoljno je kleknut na koljena i reći: Bože, vjerujem, Bože, ljubim te. Amen. Ako vam se sviđa epizode, molimo vas da se pretplatite i kliknete zvonce. U potpunosti je besplatno. Na taj način vam YouTube javi kad stavimo novu epizodu. Vama je trenutak vremena, a nama puno znači, jer nam tako pomažete u širenju kanala i Isusove slave. Molimo vas da podijelite video na društvenim mrežama i pokažete drugima put Isusu Kristu. Naša misija i cilj su uvijek isti, promovirati Isusa i hraniti dušu. Neka vas sve dragi Bog blagoslovi i vječno čuva, a zagor Svete Gospe prati do vijeka. Amen, aleluja. It's time.